87 svijeća na početku Vukovarske ulice za 87 dana obrane grada heroja. Članovi Hrvatske stranke prava danas su se prisjetili tužne obljetnice početka bitke za Vukovar. 25. kolovoza 1991. godine u 10 sati pala je prva granata na Vukovar i taj dan se smatra početkom bitke. Dan kad su sve maske pale i kad su horde iz Srbije zajedno s domaćim izdanicima krenule u opći napad na grad Vukovar i genocid na Vukovarcima i urbicid nad Vukovarom. Za razliku od dana sjećanja 18.11. danas se prisjećamo svih hrabrih ljudi, svih Hrvata, svih onih koji su branili grad Vukovar i želimo im na ovaj način odat poštu, zahvalnost, a istodobno i podsjetiti sve da se Vukovar treba češće spominjati, da Vukovar treba živjeti 365 dana u Hrvatskoj i u sjećanju svakog Hrvata. Istaknuli su i važnost pripadnika HOS-a koji su sudjelovali u obrani Vukovara, posebice Sajmišta i Bogdanovaca. Bez ikakve mrlje su u svojem djelovanju, a danas su najviše osporavani do onih koji Hrvatsku nikad nisu željeli. Ovim putem pozivamo Vladu Republike Hrvatske da konačno vrati dug prema Vukovaru i Vukovarcima, svim braniteljama i domovini Hrvatskoj, da pokrene postupak naplate ratne štete od Srbije, pronađe sve nestale, kazni sve zlikovce neovisno gdje se nalaze i borave. Vrati sve opljačkano kulturno blago. Jer vrijeme je, poručili su, bilo odavno.